legendarni Ovation, gitare sa dugogodišnjom tradicijom i kultnim dizajnom nastale iz svijeta aeronautike. Inače, Charles Kaman, predsjednik Kaman korporacije koja je radila dijelove za avione, helikoptere i sl. Bio je veliki entuzijast za gitarama te je naredio svojim najboljim inženjerima da osmisle evoluciju akustične gitare kao takve. Nakon mjeseci i mjeseci istraživanja, traženja novih dizajnova i rješenja, osmislili su upravo ovo. Stražnju stranu gitare paraboličnog oblika koja unutra nema poprečne grede kao tipična gitara i to i daje taj ekstremno unikatan zvuk. Od novog kompozitnog materijala koji su oni osmislili koji se zove Lyracore. Inače, ove elektroakustične gitare su od strane publike jako dobro prihvaćene odmah u startu. Viđene su u rukama velikih gitaristi kao što su Paul McCartney ili Bob Marley. Ovation kao brand se dijeli na dvije serije gitara. Celebrity serija koja je malo povoljniji uvod u svijet Ovationa, kakvu imamo ovdje u rukama, ili Pro serija ovdje koja je njihova luksuznija američka inačica. Same gitare dolaze u mnoštvo varijacija različitih boja i konfiguracija dizajna s prednje strane što se tiče samih ovih rupa. Dolaze sa mnoštvo različitih opcija vratova, oblika vratova, te različitih debljina tijela. Dolaze u 3 različite debljine tijela. Uz Ovation tu je njihova srodna firma Applause. Za one malo užeg budžeta ovdje imamo gitare sa njihovim tradicionalnim plastičnim korpusima, a i gitare sa tijelima standardno od drveta. Posjetite Music Shop No. 1 kao službenog dilera Ovation i Applause gitara i pronađite sebi jednu od ovih ljepotica. Vidimo se!